Sezona kupanja na jednoj od najpopularnijih gradskih plaža u Budvi, Mogrenu, uveliko je počela. Mnogo je više stranih nego domaćih turista na ovoj plaži, ali to ne znači da voda nije za kupanje. Ukoliko ste se premišljali i mislili da je još uvijek hladno, kadrovi koje smo zabilježili vas demantuju. Dakle, ne premišljajte se i iskoristite slobodno vrijeme, možda čak i ove praznike, posjetite omiljenu plažu i uživajte u njoj.